U vijestima u pola sedam pogledajte zbog čega je predsjedniku Privrednog suda Blažu Jovaniću određeno zadržavanje do 72 sata. Šta o pravdi u Crnoj Gori govori hapšenje čelnika pravosuđa? Hoće li poslanici usvojiti zakon o ograničavanju cijena osnovnih životnih namirnica? Porodica petogodišnjeg Ognjena Drobnjaka iz Bijelog Polja, koji ima teški oblik autizma, moli sve da im pomognu da sakupe novac za njegovo liječenje. O svim aktuelnostima iz zemlje i svijeta opširnije u pola sedam.